i nikad nisam svoje ljude i naše ljude izneverio. Zemljište je vas se guralo od prije. Hoću reći, Bosna i Hercegovina ima evropsku perspektivu. Poštovanje ljudi. I Hercegovini. 3 konstitutivni i ravnopravni naroda. Sreća prati i neće biti, da neće biti. Dobro. Vas molim da 27. ovog mjeseca ne nasjednete. Idemo raditi kako kaže naš predsjednik.